Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav, dobro vam večer. Vrijeme je za emisiju Zdravi bili. Moja večerašnja gošća je gospođa Mirjana Parat, članica udruge Autizam 365. Gospođo Parat, dobro večer. Dobro mi došli. Dobro večer svima. Rekla sam članica udruge Autizam 365. Nedavno ste osnovani u Splitu. S kojim ciljem? Osnovani smo prošle godine u 12. mjesec. Skupina mama, koje smo i prijateljice i razumijemo jedna drugu najbolje, skupile smo se i osnovale smo udrugu da bi pomogle našoj djeci i nama samima. Što je uopće autizam? Kako je to doživjeti kao roditelj? Ja bi počela cijelu ovu priču, kako je jedna mama naša rekla, autizam je životno stanje sa tisuću lica. Znači, tko god zna nekog autista, zna svaki različit. Svako naše dijete ima svoje neke specifičnosti, različitosti. Ne mogu vam ja definirati da je to stanje takvo i takvo. Nema recepta. Se nosi s tim kako zna i umije. Tako. A je li ima neke pomoći sa strane? Znači, medicina sama kaže da to nije bolest. To je stanje. Znači, lijeka nema. To je ipak optimističnije nego bolest. Da, ali je teško prihvatiti, vjerojatno. Nema lijeka i najbolji, najveći lijek je rehabilitacija djece. Znači, ta djeca trebaju skrb od rane dobi. Rehabilitacija na 1001 način i rehabilitacija i mama, i tata, i obitelji. Logoped, defektolog, da vam sad nabrajam kroz šta sve mi prolazi. To je potrebna 24-satna skrb. Tako je. 365 dana u godini. Cijela ta naša kampanja koja se zove Autizam 365 ukazuje na bitno i nužno njihovu skrb, bitnu i nužnu 365 dana u godini. Znači, cijele godine je autizam. Nije autizam samo 2.4. kada ga cijeli svijet obilježava. Super je, svi se sjete, naljepe jednu sliku na Facebooku, na Instagramu i to je to. A mi 365 dana živimo s tim stanjem. Jesmo li kao društvo senzibilizirani? Je li se diže svijest o potrebi integracije osoba, djece s autizmom u naše društvo? Ili smo samo deklarativno, što ste sada rekli, jedan dan u godini? Pa, zavisi. Iskreno. Ja van iz svog osobnog iskustva mogu reći da ima krasnih ljudi koji podupiru i razumije kako je nama svima, a ima ljudi koji su šokirani i frapirani kako se vi ponašate, kako se ponašaju djeca. Znači, konkretno situacija u parku, dijete gurne drugo dijete. Djeca su djeca, guraju se međusobno svi, ali kad je dijete koje autistično napravi nešto, svi su u šoku, viču jedni na druge, šta je ovo, ono. Puno roditelja ne razumiju situaciju u kojoj se mi nalazimo, a kamoli da će nas djeca razumjeti. Jel to znači da bi trebalo educirati druge roditelje zapravo? Jer evo, htjela sam napomenuti, mi najbolje razumijemo jedni druge roditelje koji imamo istu životnu situaciju. Nekada ni naše obitelji, ni prijatelji, ni poznanici razumiju nas, ali s neke strane i nisu. Puno obitelj pati zbog toga. Sada takozvana staklena djeca, to želim napomenuti, mnogo obitelji koji imaju autistično dijete imaju i drugu djecu. Djecu urednog i normalnog razvoja. Ta djeca su zapostavljena. Ne namjerno, ali jednostavno fokusirate život na to dijete koje iziskuje puno veću pažnju i potrebu za pažnju, tako da to dijete bude zanemareno. Zapravo, treba se naći u vašoj koži, da. Možda da bi vas se razumjelo 100%, ali to moramo je tako u svi, situaciji da se... ali moramo svi kao društvo učiniti sve da vama bude lakše, poglavito toj djeci. Da, pa društvo bi moglo. I ima volje i sluha, ali stvarno i cijela ova naša kampanja se provodi da bi mi ukazali da autizam postoji. Autizam je tu među nama. Autizam je 365 dana u godini. Autizam
okrenite se malo oko sebe, vidit ćete, ima puno autistične djece, nego puno roditelja ne želi pričati o tome. I smatramo i mi, sve mi mame koje smo sad izašle u javnost, nemate pojma kolika hrabrost je potrebna za ovako nešto. Pa vjerujem, jer teško se javno eksponirati. Da. Međutim, ipak je to potrebno da biste nešto postigli. Normalno. I mi vjerujemo da ćemo postići i svim snagama se borimo za te naše neke ciljeve. Znači, bitno nam je naglasiti ta promjena statuta. Znači, ta famozna promjena statuta koju konstantno ponavljamo. Ajmo objasniti o čemu se zapravo radi. O statutu čega? Statut Centra za autizam Split. Znači, naša djeca su u Centru za autizam Split kao polaznici. I ona je kao osnovna škola. Ali to nije osnovna škola i svjesni smo da to nisu djeca koja mogu pohađati osnovnu školu, jer da jesu, ne bi pohađali. Uređeno je kao osnovna škola prvenstveno, znači, školski praznici koji su svoj djeci i naši djeci su školski praznici. A to stvarno nije dobro za našu djecu, jer naša djeca su rutinska djeca. Znači, oni imaju rutinu koju prate. Znači, imaju kad idu, kad odlaze, šta rade. Sve aktivnosti, 90% aktivnosti koje naša djeca rade u tom našem centru. Koliko prosječno dnevno borave tamo? Pa, ovisno. Ima djece koja vam borave 4 sata tamo i koje borave 8 sati tamo. Sve aktivnosti, znači, oni crtaju, oni pišu, ko može pisati, uče slova. Ali sam htjela napomenuti, našoj djeci je teško sklapa prijateljstva, gotovo i nemoguće. I oni su vam svi fokusirani najviše jedni na druge u centru. I njemu su to dvoje, troje djece iz njegove skupine, oni su njemu prijatelji. I kad on ispadne iz rutine, ja vam sad mogu iz svog osobnog iskustva pričat, u 6. mjesec prestane škola, prestane i njegovo, do početka 9. mjeseca to dijete... Je li na neki način možemo reći da izgubi svoj svijet? Izgubi taj svoj svijet i izgubite svoje prijatelje i to svoje. I onda tu budu... Kako bi ja to rekla, stručno iz škvare ga izbacimo. Izbaca ga iz škvare, da. Da se ponovo vrati u 9. mjesec, znate koliko to treba i rada i vremena. A što je sa statutom? Taj statut je uređen kao osnovna škola. Tko ga je donio? Donio ga je grad. Uh-huh. Grad ga može promijeniti. Ali mi se trudimo i to da ne budemo samo pod Ministarstvom obrazovanja i prosvjete, nego da mi budemo i socijalna ustanova, što bi trebali biti. Znači, da i pružamo socijalne usluge našoj djeci. Što statut priječi? Odnosno, što u njemu ne valja, ajmo tako reći pod navodnike? Pa, uporno ponavljamo. Znači, ne može biti toliko praznika. Znači, sad u drugi mjesec praznici, pa su praznici za Božić, pa su praznici na Uskrs, pa cijelo ljeto to djeca. Znači, to bude 3 do 4 mjeseca. Djeca su prepuštena isključivo roditelji. Praznog hoda. Praznog hoda. 24 sata su mama i tata i to je to. A to nije dobro ni za njih. A ne možete ni zamisliti kako je roditeljima koji rade. Jer ta djeca... Teško će ostati nekome drugom. Neće on ni kod bake, ni kod tete, ni kod... Jer oni su vam, ponavljam, rutinska djeca koja imaju svoje... Fokusirani na vas, s vama 24. I njemu je mama, sve i tata i to tako ide. Ali taj svijet, u tom svijetu mame i tate, veliku ulogu ima taj centar i ta njegova teta, učiteljica i njegova asistentica i oni su jako bitne osobe u njihovom životu. Što treba konkretno učiniti za promijeniti statut? Pa, gradsko vijeće, provesti tematsku sjednicu gradskog vijeća
Mi za to imamo 11 potpisa, odnosno, ispričavam se, potrebno je 11 potpisa gradskih vijećnika, mi ih imamo 16. Znači da ne bi trebalo biti problema nikakvog. Jeste uputili prijedlog za sazivanje, jesmo, odnosno je li netko od vijećnika to učinio? I krenula je komunikacija s gradom i ne znamo još kad bi trebalo biti to vijeće. Nadamo se što prije i nadam se da će se što prije početi rješavati naši problemi, jer školska godina će za sekund proći, krenuti sljedeća. Nažalost, sve više i više djece se upisuje u centar za autizam. Takva je situacija, moramo biti svjesni toga. Koliko je meni poznato, sjednica gradskog vijeća se održava jednom mjesečno. Da. Sljedeća bi trebala biti u trećem tjednu ožujka. Ne znam imate li naznaka hoće li to doći na dnevni red ili će biti neka posebna, što ste rekli, tematska. To bi trebala biti kao tematska posebna koja se bavi baš pitanjima našeg centra i svim gorućim pitanjima naših problema. Znači da se riješi centar za autizam i svi problemi koji su vezani za to. Je li mislite da bi se nešto moglo promijeniti do početka ljeta? Nadamo se. Ne mogu reći može i ne može, ali mi se nadamo. S tim da smo dobili odgovor od grada da je formirana radna skupina koja će se baviti baš tim pitanjima. Iako nije definirane, još nisu osobe definirane, članovi te radne skupine. A što znači da je formirana ako osobe nisu definirane? Kako bi stručno rekla, formirana je, znamo točno tko će biti osobe u vijeću, ali ne zna se još ni šta, ni kako, ni di. Vi to morate očito malo ubrzavati, malo pojačati. Ali moram napomenuti, znači ne odustajemo od zahtjeva i da se taj naš statut promijeni i da se stvarno uzme u obzir da je nemoguće da djeca toliko imaju praznog hoda, jer stvarno 365 dana u godini autizam nije autizam. Sad imamo praznike pa više nema autizma. E da je to tako, bilo bi dobro, ali nije. Što je zapravo najveći problem? Imamo li kadrove da bi taj centar radio tijekom cijele godine? Prostor očito imate. Prostor imamo. Znači, postoji li kadrovi na tržištu? Je li to možda problem? Pa, ili to što ljudi uopće nisu osvijestili taj problem, što ne znaju o čemu se radi? Pa, političari. Nećemo protiv političara, nego ćemo normalno da ljudi doznaju, jer i oni imaju puno posla i puno sektora. Znate, što se tiče, ima ljudi koji bi to mogli raditi. Postoji volonteri koji su se javili, koji bi to radili, znači, besplatno. Ali ta zanimanja koja se bave sa takvom djecom su, da naglasim, jako tražena. I oni mogu birati gdje će raditi. To su logopedi, to su psiholozi, znači, defektolozi. Ti ljudi mogu birati gdje će raditi i normalno, dobro su plaćeni za to i moraju biti dobro plaćeni za to, jer to je jako težak posao. Lavovski posao i to su posebni ljudi koji moraju voliti tu djecu da bi to radili. Dobro, ali mi se kao društvo stalno zaklinjemo u nekakav senzibilitet, osjećaj, solidarnost, pomoć. Pa, slušajte, ja se nadam i ja vam mogu reći iz iskustva, toliko se nama ljudi javilo od kad smo mi krenuli s ovom kampanjom, da je to stvarno zadivljujuće. Ali stvarno mislim da se treba rješava srž problema. Nije sad stvar da smo mi riješili ovaj kamp, riješili smo, to mora biti dugoročno. Zašto ste ga nazvali kampom? Pa nekako je to nama u tome nekom slengu, jer nismo mi mislili da oni moraju imati školu, da moraju imati, nego da se tu naša djeca par sati druže. Nekakve radionice. Da oni crtaju. Da oni, ako je lipo vrijeme, prošetaju se na Marjan. Idu nam ono, uz plažu, idu do Zološkog, idu u grad. Znači, to je nama nekakav kamp. Nismo mi zamislili da bi oni nama trebali pisati, čitati, šta li već.
pojedino dijete može, nego je baš da se druže i da ta skrb se nastavi u njima. Ja vam ovako kao mama mogu reći, ima nas mama koji su od 0 do 24 sata konstantno s tim djetetom. I to je jako teško i društvo se mora pobrinuti za te mame, da i te mame malo odmore. Da malo odahnu. Da ta mama isto može otići na kavu i da može imati malo društvenog života, jer puno obitelji pate zbog svega i ja vam mogu reći statistički jako mnogo razorenih obitelji i razvoda ima upravo ovakvim obitelji. Jer veliki je pritisak to i to se jako teško podnosi. Veliki su psihološki, ali pretpostavljeni i financijski problemi, jer to zahtjeva posebno. To vam zahtjeva posebno. Financijska injekcija vam treba svako malo. Kako se društvo odnosi prema tome? Kakva su vam iskustva? Pa moja iskustva ima svakakva iskustva. Znači ima stvarno krasnog svita, ljudi za pomoć, za napravit. A ima ljudi koji su, ono, gledaju vas, on ne zna da to dijete ima problem ako vrišti, skriči, baca se. Prvo što će reći, nije ga odgojila, vidi je, ona se, vidi je, a on se baca po pudu. I ne zapitaju se, možda je tome djetetu nešto stvarno, a ne da... Pa to je vjerojatno posljedica ovog, kako volimo reći, suvremenog, zapravo površnog. Da. Načina života. Niko ne želi zagrebat malo dublje, ući u problem. Pogotovo ono, nije to u mojoj kući, pa nije me briga. Ali vjerojatno to je stvar karaktera. Pa je. I ono, začudili bi se, nema to veze, je li to muško, je li to žensko, je li to stari, mladi. Ima ljudi koji su razumiju, a ima ljudi koji ne razumiju. Zato je i bitno da osvijestimo malo ljude da taj autizam stvarno postoji i da je on među nama. Susrećete li se sa predrasudama nekakvim? Sa stigmom? Pa, vi ste zauvijek u tome autizmu. Taj autizam je vaš život, kako bi rekla. I sad je stvar kako će ko od nas živi s njim i kako će se prilagoditi i boriti s tim. Svaki ima svoje načine. Mi... Kako bi vam rekla to. Meni je, na primjer, lakše da se ja nasmijem, da sam ja dobre volje, pa je i on meni dobre volje. Ja sam nedavno bila u bolnici jednoj u Zagrebu i jedna psihologica mi je rekla, mama, najbitnije je da ste vi dobro. Kad se vi smijete, kad ste vi odmorni, koliko možete biti odmorni, kad ste vi dobre volje, onda će biti njemu bolje. Ako vi njemu dođete ljuta, isfrustrirana, živčana, onda nije ni njemu dobro. I ja se nekako vodim tom vodiljom i isto se tako vodim vodiljom jedne mame koja mi je rekla, meni je najbitnije da se meni moja mala smije. Znate? Smijeh je lijek, pa mislim to je poznato. I onda kad se oni nasmiju i kad vas oni ne govore. Puno te djece, jako malu komunikaciju uopće možete ostvariti s njima. Ali isto se osjeti ta toplina i taj poljubac kad te on cmokne, nekako to... To je ono što mamu razgali, mislim, to je, nema, onda sve nestaje. Ja sam jučer dobila nacrtame i meni je to najljepša slika koju ja imam. On je mene nacrta. I ja ga pitam, ko je to? Mama! I ja sam bila presretna jer on je mene poklonio sliku. Znate, to su te neke male sitnice što sam htjela napomenuti. Neke životne situacije koje je običan svit, njima je to normalno, nama je to velika stvar. Kad naše dite napravi tako nešto, pa onda to je to ono što se društvo treba malo prikazati. Da nije sve crno, ni bilo, ni rozo, nego ima. Nego ima nijansi. Ima nijansi. Imaju li mame i tate, odnosno roditelji, adekvatnu psihološku pomoć? Nemaju nikakvu pomoć. Ako sami sebi ne pomognu i međusobno ako se ne pomognu. To je isto jedna lipota ove naše udruge Autizam 365, što smo se mi okupile, mame, baš smo, to su vam sve
žene, ono, žene majke, kraljice. Žena do žene, lavica, svaka na svoj način i svaka vodi svoju borbu, ali interesantno kako mi jedna drugu guramo, kako mi jedna s drugom surađujemo i sad smo u ovoj jednoj kampanji, svaka ima nešto svoje dala, svaka je dala svoj neki touch i svoj dio mali i nadamo se da ćemo stići do cilja, da nam svima bude bolje. I našoj djeci i nama svima. Pa dobro, to je recept. I inače, žena ženi ne bi smjela biti vuk. Aj. Nego bi trebale zajedno rasti i pomagati jedno drugo. Ali jeste li kad potražili nekakvu, evo sad kao udruga, ipak ste institucionalizirali na neki način, psihološku pomoć? Jer vama je to potrebito. Svima, ma svima je potrebno, vama pogotovo. Pa slušajte, ima stvarno... Jer nisu svi ljudi. Karakteri jaki, nije svaka osobnost ista. Ima ljudi, Neko se slomi. Pa je, ali i za to je potrebno. Pred problemom. Trebalo bi biti psihološka pomoć za roditelje, ali sami znamo da kadra fali i za djecu, a kamoli za nas. Mm-hmm. Pa sad, za sad, još pomažemo jednim drugima najviše, pa ćemo se... Možda to ne bi bilo loše. A što je sa odraslima, sa autizmom? E pa, u Centru za autizam do 21. godine djeca. Ja kažem uvijek djeca, meni su vam to djeca. On ima 21 godinu, on je momak ili cura, ali nama su to uvijek djeca. Oni su zbrinuti, nekakav način obrazovanja je njima osiguran, ali oni nemaju iza toga ništa. Nemaju zvanje, nemaju diplomu, nemaju zanat, nemaju ništa. Bitno je da naglasim da bi se to isto trebalo urediti, ali to je već na razini države i na razini ministarstva. To su neke veće stepenice koje bi se trebale urediti, ali trebalo bi svakako obratiti pozornost da ti ljudi i ta djeca mogu puno toga. Ne mogu oni biti sad profesori, doktori, ne znam šta, ali oni mogu nekakve male zanate naučiti. Oni su konkretno imali jednu radionicu, radili su sapune male mirisne. Dobro je njima, sretni smo mi roditelji što se oni bave s tim, a mogu pomoći društvu. Znači, isto tako da naglasim, nije ni kad oni dođu u neke godine, 30-40 godina, to su ljudi, ozbiljni ljudi, pa onda šeta s mamom po gradu ili da je samo mama s njim, to nije ni prirodno ni dobro. A može imati koristi i društvo i svima biti bolje. Gospođo Oparat, najljepše vam hvala na gostovanju. Nema na čemu. Pozdrav. Poštovani gledatelji, obilježen je Svjetski dan bubrega. U povodu toga u Banovini je organizirana javnozdravstvena akcija u organizaciji udruge dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Splitsko-dalmatinske županije i udruge Zdravi dan. Mjerili su se tlak, šećer u krvi, indeks tjelesne mase, a sve u cilju prevencije kronične bubrežne bolesti. Pogledajmo prilog mojih kolega. Spličanin Ante izborio se s bubrežnom bolesti, a sada je došao na javnozdravstvenu akciju kako bi provjerio trenutno zdravstveno stanje. Za sad tlak, a sad ide na šećer da se izvede. Ja sam stari poznanik dijabetesa i tlakaš i jedan sam transplantira bubreg i sad sam ostao na jednom. Onda znate zasigurno puno o bolesti bubrega. Antu su savladale emocije, što je pravi pokazatelj koliko daleko može odvesti bolest ukoliko se ne detektira na vrijeme. A na raspolaganju svim građanima stoje udruga Zdravi dan, ali i udruga dijaliziranih transplantiranih bolesnika Splitsko-dalmatinske županije. Je to udruga, ako se ne pridržavate svih ovih prije navedenih stvari, doćete do nas. Znači, to je neka krajna udruga koja će vam dati neki suport tokom vašeg nekog zdravstvenog problema. U ovom slučaju to se tiče oštećenja bubrega. Znači, mi vas pratimo od prvog dana dijalize do zadnjeg dana transplantacije. Svaki savjet, svaki neki, neka
dobra, vam reći, riječ, odnosno suport što se tiče i psihičke baze, možete se znači, doći i obratiti nama. Na akciji su se provjeravali tlak, šećer, indeks tjelesne mase, a dijelili su se i edukativni materijali u cilju prevencije bubrežne bolesti. Danas je Svjetski dan bubrega i upravo povodom te jedne velike globalne kampanje mi želimo promicati očuvanje zdravlja bubrega, kako to u biti djeluje na zdravlje pojedinca i način na koji mi možemo prevenirati različite bubrežne bolesti. Mi danas ovdje s udrugom transplantiranih i dijaliziranih Splitsko-dalmatinske županije. Želimo predstaviti ovu javno zdravstvenu akciju na način da mjerimo tlak, mjerimo sastav tijela, mjerimo šećer u krvi. Želimo ukazati ljudima koji su to rizični čimbenici koji mogu dovesti do različitih bubrežnih oboljenja. Pa mi želimo promovirati zapravo koliko je važno steći bitne ove tjelesne i zdravstvene navike, znači dnevno šetanje, povećana količina unosa vode, ne prevelika konzumacija šećera, znači bila bi najbolje nikakva, jer sve te neke naše, moram reći, loše, odnosno malo manje dobre navike kasnije mogu dovesti do vrlo velikih i bitnih zdravstvenih problema. Znači, sve te navike dovode do oštećenja bubrega, do porasta razine šećera u krvi i sami znate što to dalje donose. Vodeći se procjenama da 10% odrasle populacije u svijetu ima određeni stupanj kronične bubrežne bolesti, procjenjuje se da je u Hrvatskoj kroničnih bubrežnih bolesnika do 300 tisuća. Vrlo je važno, upravo zato se i obilježava baš Svjetski dan bubrega, zato što su bubrezi naši vitalni organi koji imaju jako važnu funkciju u našem organizmu. Znači, bubrezi su organi koji filtriraju krv i otpadne tvari koje se izlučuju putem urina, izlučuju različite hormone, održavaju osmotsku ravnotežu, acidobaznu ravnotežu. Bubrezi kao naši najvažniji vitalni organi su koji imaju jako važnu ulogu u našem organizmu i upravo iz tog razloga mi moramo očuvati zdravlje bubrega, ali naravno našim načinom života jedino tako možemo utjecati na to. Uz tjelovježbu i redovite kontrole treba voditi i pravilnu prehranu, a najzdravija namirnica ne postoji, istaknula je to nutricionistica Ružica Pelivan. Najzdravije za bubrege. Pa, mislim, mi nutricionisti ne volimo taj pojam zdravih namirnica, znači, odnosno kači taj prefiks se na nekakvu namirnicu da je nešto zdravo, znači sva hrana je zdrava, ali je samo pitanje znači količine, znači koliko često nešto uzimamo i u kojim količinama. Ono što mi volimo naglasiti da je zdrava prehrana zapravo raznovrsna, znači trebaju biti sve namirnice uključene, znači ne samo ne da izbjegavamo neku određenu namirnicu ili još gore čitavu skupinu namirnica, jer onda to vodi u nekakve deficite, bilo mikronutrijenata, bilo makronutrijenata. Gazirana pića naravno isto utječu na rad bubrega, ali to je zapravo jedan mali čimbenik u moru ostalih čimbenika koji dovode do bilo kakvih bubrežnih oboljenja. Najčešće se spominju fosfati koji su zastupljeni u gaziranim napicima, ali kažem, naravno da je važno izbjegavati ili barem umjereno piti. Prema studiji Globalno opterećenje bolešću iz 2019. godine procjenjuje se da gotovo 700 milijuna ljudi boluje od kronične bubrežne bolesti i da ona uzrokuje oko 1,4 milijuna smrti godišnje diljem svijeta, čime je na 11. mjestu uzroka smrti na globalnoj razini. Poštovani gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Zdravi bili. Moja gošća, gospođa Mirjana Aparat, članica udruge Autizam 365. Čuli smo iz prve ruke probleme roditelja koji žive sa svojom autističnom djecom, koji treba integrirati u društvo da bi nam svima bilo bolje. Ako smo samo jednog od vas zainteresirali, onda je ova emisija postigla svoj cilj. Hvala vam što ste bili s nama. Čuvajte se i zdravi mi bili.